Lijep pozdrav u još jednom TV komentaru, poštovani gledatelji. Srijedom i četvrtkom smo s vama od 17.10, a komentiramo aktualnosti u Hrvatskoj i u svijetu. U gostima nam je danas još jedna poznata osoba iz svijeta politike i gospodarstva. Bio je osječko-baranjski župan i gradonačelnik Osijeka, saborski zastupnik, a trenutačno predsjednik uprave jedne od najvećih trgovačkih kompanija u Hrvatskoj. Krešimir Bubalo iz Domovinskog pokreta, novi je gost TV komentara. Hvala vam na dolasku i dobro nam došli. Dobro večer vama, gledateljima. Evo, rođeni ste Osjećanin, koliko uspijevate biti ovdje i kakvu važnost u vašem osobnom životu i životu vaše obitelji ima Osijek i koji je evo nedavno proslavio i Dan grada? Pa, nastavim što više vremena provesti kod kuće i u Osijeku. Obično to bude vikendom, jer stalno sam na putu, što po Hrvatskoj, što izvan Hrvatske, ali to je grad koji volim, na koji sam ponosan, u kojem sam sve lijepo, ono što mi se dogodilo, uglavnom se događalo u Osijeku, u kojem je moja obitelj stasala i živi, tako da Osijek je moj grad i ponosan sam na to. Da, bili ste i svojedobno i gradonačelnik, što se kaže prvi čovjek grada Osijeka. Kako iz današnje perspektive gledate na Osijek i imali grad kao grad razloga za nekakva velika slavlja? Pa ne samo što volim grad, nego i dobro poznajem i Osijek i Osjećane i nema ulice koje nisam prošao onako na noge. Često razgovarajući s ljudima o njihovim problemima, sve te godine pa dok sam bio gradonačelnik i župan, ali i poslije. Često se vozim biciklom i susrećem drage ljude s kojima popričam i vidim i njihove probleme. Iako danas radim neke druge stvari, ali nikad ne možete ne prestati nešto ako ste u životu radili, promišljati na taj jedan način šta se može bolje, kako se može više. Osijek sigurno da ima razloga za slavlje, ali to je malo u odnosu kako bi to trebalo biti. Osijek je ipak metropola Slavonije i Baranje. Osijek je grad koji zaslužuje puno više i nažalost u prošlim godinama Osijek nije dobio ono što je trebao, ali ja bih rekao ni cijela Slavonija i Baranja. Često sam na putu i obilazeći hrvatske krajeve, onda vidite da je puno više kranova od nekim drugim dijelovima Hrvatske i da su oni razvijenije i boljoj poziciji. Pa i kad pogledate demografsku sliku Hrvatske, koja je najviše izgubio zadnjih 10 godina, upravo je izgubila Slavonija. Pa gledajući i Osječko-baranjsku županiju, možda je u nešto boljoj poziciji nego drugih 4 županije u ovoj regiji, ali sigurno da je veliki broj ljudi napustio ovaj prostor. Da se ranije počelo ulagati, da je više sredstava dolazilo, dolazilo je manje sredstava, no i sad dolazi malo kako ide to u neke druge krajeve. Da, aktualna gradska uprava i gradonačelnik, evo i na protekloj svečanoj sjednici u povodu Dana grada, upravo su isticali taj investicijski bum u gradu Osijeku. Spomenuli su, evo, dakle, velika ulaganja, više od 1 milijardu kuna samo u protekloj godini. Je li to ta slika koja je prava? I u vremenu dok sam bio gradonačelnik, proračun je bio 2,5 puta manje nego što je danas, no i mi smo onda pričali i o milijardama, kako gradskih novaca, isto tako i državnih sredstava, isto tako i evropskih fondova. Pa ali i kad gledam, evo, s odmakom vremena, znači podvožnjak Leopolda Bogdana Mandića, koji smo mi radili projekte izvlaštenja, tek se sad realizira. Primjerice, kolektor koji smo započeli u tom vremenu, evo ja nisam 10 godina gradonačelnik, još danas nije završen prošćivač i kompletan kolektor priča. Tako da prođe puno vremena od onoga od kad započnete neki projekat do realizacije, ali uvijek treba gledati matematiku, što je to što će se dobro reflektirati na naše građane, što je to što će doneti novi neki benefit za naše građane, da li će to biti neko zaposlenje ili nešto drugo, ili će biti neki multiplikator koji će dovesti u gospodarskog rasta. Često se ne razmišlja ni u cost benefit analizama o tim stvarima. To je ono što nije dobro. Treba više razmišljati dugoročnije i onda bi bilo puno bolje i u našem prostoru, ali i u cijeloj Hrvatskoj. Da, od tih projekata, evo, koji su sada aktualni u gradu i koje ističe i koje je istaknula, evo, i gradska uprava i gosti sa državne razine u povodu Dana grada, dakle, evo, taj podvožnjak, pa dakle nastavak radova na odvodnom sustavu, pa obalo utvrda, šetnica, koji su to projekti koji nekako... Čujte, svi mi koji volimo ovaj grad, želimo da se što više projekat realizira i u ovom gradu, i u Slavoniji, ali i u cijeloj Hrvatskoj. Kad imate puno projekata, onda to znači i novo zapošljavanje, to znači i neki multiplikator,
faktor, to donosi nova radna mjesta. No kad gledate, ipak najviše nezaposlenih je još uvijek u Slavoniji, iako je dobar dio ljudi onako u tihoj revoluciji ocelio. No, na nama je da budimo taj optimizam, da probamo u Slavoniji i sa Slavonijom što više istaknuti, što više raditi i što više gurati proizvode iz Slavonije i Baranje. Naši ljudi su sposobni, educirani. To se vidi najbolje u IT industriji. Sjećam se onog software priče, Software City-a kad smo kretali. Vidi se koliko ljudi sami mogu. Ja kažem često bez pomoći politike, a i često, evo kako sam u poslu, često kažem samo da nam ne pomažu. Nemojte nam odmagati, pustite nas da radimo. Jer najgore je kad pričaju nešto da pomažu. To ste vidjeli primjerice u COVID situaciji, kad su helikopterskim novcom prosuli novac kojima je trebao i kojima nije trebao. Mi smo kao kompanija samo zagovarali pustite nas da radimo, nemojte nas zatvarati. Tu se vidjela jedna pogreška politike, vidjelo se na Agrokoru dosta pogrešaka i na nekim drugim projektima koje je Vlada Republike Hrvatske donosila, ja bih rekao, u nekim kriznim situacijama. Vidjelo se da se moglo i na druge načine puno bolje odraditi neke ekonomske i gospodarske teme nego što je to se doista dogodilo. Da, to sam i htio pitati u vezi ovih investicija i projekata, konkretno kada je Osijek u pitanju. Što to treba Osijeku da bi ga jače... Ja uvijek ću reći radna mjesta. Uvijek radna mjesta, uvijek nove tehnologije, pa evo to kroz IT industriju mislim da se dobro implementira, ja bih rekao i Osijeku i Slavoniji i Baranji, Osijeku kao sveučilišnom centru, Osijeku koja ima dosta studenata, u Osijeku koja ima, ja bih rekao, dosta pameti koja se valorizira na svjetskim razmjerima. Vidi se da dosta kompanija s ovog prostora uspiju naći svoje mjesto pod suncem i u Europi i u svijetu, ali kažem, te inicijative ne treba kočiti, tu treba pomagati, treba popuniti gospodarsku zonu. Ja se sjećam, evo dok sam bio župan, neki su se smijeli kad smo radili toliko gospodarskih zona. Ali vidi se te zone, evo, nakon 15-20 godina pune. Volio bi da je bilo to puno prije, ali pune se i proći još vremena dok se popune. Prema tome, te inicijative su važne upravo kroz gospodarske forume, kroz nuđenje nečeg što su naše komparativne prednosti u odnosu na ostatak, ja bih rekao, Europe. Mislim da nam se otvaraju neke dodatne mogućnosti sa idućom godinom, sad treba ih iskoristiti. Jer mi u europskom prostoru, u eurozoni imamo svoje mogućnosti, jer proizvodimo taj, ja bih rekao, europski proizvod, ali često upravo sa nekim nametima, ja bih rekao, država našteti možda i tom ugledu reputaciji i onda se vidi da su dosta investitora u našem prstenu oko Republike Hrvatske uložili u prostore. Kad krenete od Poljske, pa ja bih rekao do Bugarske i Rumunjske, vidi se da mi taj korak ili snagu koju smo imali kao Hrvatska polako gubimo i da neki drugi preuzimaju primat. Tu šancu nismo iskoristili, posebice kad treba uključiti neke poluge koje bi nam donijeli neke benefite da bi se neke automobilske ili neke druge industrije pozicionirale u Hrvatskoj. Rimac je iskoristio tu šansu, ali mislim da je moglo biti još nekoliko takvih dobrih primjera koje Hrvatska je mogla iskoristiti u prošlom vremenu. Da, dosta se smanjio i broj samoga stanovništva kako u cijeloj Hrvatskoj, tako evo pogotovo ovdje u Slavoniji i Baranji i Osijek je izgubio puno ljudi. Koliko vas to na neki način iznenađuje, evo pokazatelji su ovi posljednji popis stanovništva? Više me brine što je isušen bazen, ja bih rekao, oko Osijeka, to je cijela Slavonija i Baranja. Kad prođete po tim selima, općinama i gradovima, vidite da je taj bazen dosta prazan i da se ljudi ne vraćaju. Hrvatska nije Zagreb. Ja i sam dobar dio tjedna provedem u Zagrebu ili u nekim drugim gradovima, ali nije Hrvatska Zagreb i zato i mora biti ta politika poreznog, ravnomjernog razvoja Republike Hrvatske. Vi s poreznom politikom ne da radite drugu redistribuciju novca. Znači, uzmete i ne vraćate. Hrvatska je prije 6 godina trošila 100 milijardi, sad troši 180 milijardi. Hrvatska je 70 milijardi bila manje zadužena. Znači, vidi se da se troši puno više, vidi se da je proračun Republike Hrvatske puno veći, no nažalost, prostorima koji nisu razvijeni, iako europska politika to potiče, Hrvatska nažalost nedovoljno ulaže u nerazvijene prostore koje bi se moglo ljepše razvijati, koje bi se moglo poticati mlade obitelji itd. Koje bi se bavila i proizvodnjom i koje bi ulagali u te prostore. Jer često i s ljudima iz poslovnih kruga, često kad razgovarate, neka traže mir, neka traže
neka druga rješenja nego što je neka vreva. Prema tome, Hrvatska ima tu šansu da ima još uvijek nezagađen prostor, nezagađene vode, tlo i tako dalje, koje može lijepo iskoristiti, ja bih rekao, za neke mlade obitelji da im se pruži šansa i u nerazvijenim dijelovima Republike Hrvatske, ali treba to malo više poticati. Da, kada govorimo o tom demografskom problemu, koja je i kolika tu odgovornost vladajućih struktura u državi i same politike, evo je bio i premijer. A čujte, ne može nikad biti odgovornost na oporbi. Mislim, to je jasno. Zna se ko je Hrvatsku vodio ovih 30 godina i zna se kolika je računica i šta smo mi izgubili ovih 30 godina. Što depopulacijom, što odseljavanjem, što, jer to mi je uvijek bitna sigurnost. I vi i ja i naše obitelji traže sigurnost. I svaki ovaj gledatelj koji gleda ili svaka osoba koja gleda ovu emisiju traži sigurnost, traži sigurnu i dobru plaću. Ne može biti članska iskaznica nešto što će vam biti oslonac u životu. Ne, vi trebate svojim radom ostvarivati ciljeve. Često se događa da ljudi koji su nezadovoljni vide okolinu, vide kako se dolazi do određenih stvari, onda napuste Hrvatsku i to se zove tiha revolucija. Znači, ljudi odu, uzmu kofere, prvo ode muž ili supruga i onda povuku cijelu obitelj. Prema tome, to je ono što je loše i nažalost taj fertilni dio, ja bih rekao, naše generacije i mlađih generacija koje gubimo, izgubit ćemo korak koji nam je potreban za razvoj Hrvatske u idućem vremenu, jer upravo taj gospodarski razvoj mora se temeljiti na mladima i na djeci koje dolaze. A koliko su toga svjesni u upravljačkim strukturama države, odnosno konkretno? Ako vidite da nema mjera, onda nisu svjesni. Znači, nažalost, Hrvatska s brojem ljudi pada i to je evidentno, to više nema razgovora. Svi demografi jasno nam prognoziraju šta će se dogoditi idući 20-30 godina i jasno govore da su naše mirovine jednog dana, ako budemo doživjeli mirovine, elita se i prag pomjera, ako budemo doživjeli mirovine, da ih neće imati više ko odraditi. Prema tome, to su pitanja koja mi svi stavljamo pred sebe i koja moramo naći odgovore, ne samo vlast, nego tu mora biti konsenzus. I u Hrvatskom saboru postoje neke teme oko kojih mora biti konsenzus. Prema tome i premijer i vlade uvijek moraju gledati konsenzus oko tih nacionalnih tema, strateških nacionalnih tema kad govorimo o nacionalnoj politici, demografiji i nekim stvarima koje su ključne za život i opstanak Hrvatske. Da, spomenuo je taj problem i u Osijeku premijer Plenković kada je bio. Koliko je on u istinu? Meni je drago da je samokritičan u toj temi, ali nije dovoljno biti samokritičan, potrebno ići sa snažnijim mjerama i mislim da tu Hrvatska već kasni. Znači. Da. Kako je biti poduzetnik u Hrvatskoj i koliko je država tu partner? Na čelu ste velike trgovačke tvrtke i iz prve ruke znate kako tu stvari funkcionira. Mi ne radimo ništa s državom. Ja često kažem, nemojte nam samo pomagati. Mi smo kao kompanija prošle godine platili nekih 380 milijuna kuna raznih poreza, prireza, spomenički renti, turističke zajednice, komunalnih naknada. To je cijeli popis što sve plaćamo. Ove godine smo to isto, ali prvih 11 mjeseci. Tako da vidi se da i troškovi rastu, da su nove nameti stvaraju i žao mi ako dođe i do novog poreza na porez, jer to će rastrati investitore i posebice se pogoditi domaće investitore, jer svi strani investitori imaju svoje majke u tim zemljama i oni će ublažiti iskazivanje dobiti na prostor Republike Hrvatske i to sigurno će štetiti dugoročno Republici Hrvatskoj, jer promjene zakonodavstva i porezne politike rade se uvijek s nekim prvim, ali se to naznači puno ranije, ali u vremenu krize to se ne radi. Evidentno je da ipak neke stvari zastaju, da se vidi neke procjene krize koja dolazi, recesija u Europskoj uniji, procjena rizika za Njemačku je neki 90%, za Hrvatsku je neki 35%, ali vidi se da se taj rizik uvećava u zadnjih nekoliko mjeseci i da postoji ozbiljan rizik, a i evidentno je zbog uvođenja eura da će idući siječanj biti najduži mjesec za sve nas koji živimo u Hrvatskoj. Da, nazvano je to porez na takozvani ekstra profit. A šta je to ekstra profit? Da, što je to ekstra profit? Što je to ekstra profit? Svaki poduzetnik, ali i svaki čovjek trudi se da zaradi što više. Mi kao kompanija ulagali smo 6-7 godina i objekte, imovinu, i u ljude, i širili mrežu, tražili alternativne pravce, gledali logističke da se usavršimo, gledali smo da posložimo energetski, da budemo učinkovitiji. I čujte, kako ste učinkovitiji i bolji, tako i više radite,
Ali evidentno je da neko ne promišlja na takav način, da i mi kao kompanija trebamo ulagati. I ako pogodite, ja bih rekao, ovaj zamašnjak od prvih 400-500 kompanija u Hrvatskoj, onda sigurno će se to reflektirati i na ulaganje u idućoj godini, koja može biti, gledajući brutodruštveni proizvod, ipak u padu. Ali kad gledate i brutodruštveni proizvod zadnjih 10 ili 15 godina, Hrvatska realno gotovo da nije rasla. Znači, imali ste koju godinu malo rasta, pa onda imate pad. Ti ciklusi, evidentno je da Hrvatska u prošlih 10 ili 15 godina, gledajući od one krize 2008. i 2009. da smo mi samo koji postotni bod bolji nego što smo bili prije. Prema tome, a država, rekao sam, trošila je 100 milijardi, sad troši 180 milijardi, plus proračunski korisnici i tako dalje. Koliko je to realno? Zaduženje. Pa tu se vidi da je nerealno. Tu se vidi da je nerealno. Znači, državom se upravlja, to mora biti domovinskog duha. Da ti upravljaš državom kao što upravljaš kućom. Da neće zadužiti i prezadužiti da generacije koje dolaze da kredite otplaćuju. Nego ćeš voditi u jednu razboritu politiku, da te ne goni neki zloduh, da ju zadužiš i skršiš ju do kraja, nego upravo da to radiš na jedan odgovoran način, jedan snažan način koji će omogućiti generacijama koje dolaze da lakše žive i bolje žive u Hrvatskoj. Da, ali kako onda, evo, ako gledamo iz perspektive onih koji upravljaju državom, kako onda napuniti proračun? Možda možemo se složiti da su troškovi nerealni, da je proračun sam nerealan u smislu... Čujte, možete ga vi napuniti 200 milijardi. Da. Ali budite realni potrošnji. Znači, pogledajte koliko imate stvari koje su nepotrebne u državnom proračunu, reformi nemate i onoga što je potrebno Hrvatskoj, od reforme zdravstva do školstva, do sudstva, do svih onih stupova koji su u državi važni. Jer ako neko doživi nepravdu i ako gleda nepravdu stalno, on će otići napustiti prostor. Znači, nije u pitanju nekad bila plaća da je neko otišao iz domovine. Znači, mi kao odgovorna kompanija radimo uvijek izlaznu anketu sa djelatnikom ako je napustio kompaniju. Znači, nemamo veliku fluktuaciju, ali pola od fluktuacije je željena, pola neželjena. Željena znači da mi nismo bili zadovoljni ili neko nije zadovoljio u nekom svom dijelu. Da, što ali vam kažu kada odlazi? Od neželjene, pola ljudi napusti Republiku Hrvatsku. U smislu da ne želi gledati ovo što se događa u Hrvatskoj, nego želi živjeti i svoju obitelj preseliti negdje izvan Hrvatske. Ali, nažalost, niko u Hrvatskoj nije napravio ni jednu anketu ljudi koji su otišli iz Hrvatske. Koji su razlozi odlaska? A često kad razgovarate s tim ljudima koji su otišli, imamo svi mi prijatelja, rodbine, susjeda, koji su otišli kad razgovarate, često su to neke doživljene nepravde u prošlom vremenu. Prema tome, neće 200.000 kuna vratiti ljude. Vratit će ih jedna snažna Hrvatska, odgovorna Hrvatska, Hrvatska koja će dizati plaće u Hrvatskoj, koja neće biti korupcije, mita, koja neće biti korumpiranih sudaca, u kojoj se neće pokrasti na, ne znam, sa milijardu kuna, u kojoj... Znači, ali vi, kad vi gledate svaki dan neka afera, i šta da ljudi kažu onda? Znači, to je postalo negledljivo. Ili kad promijeni se, ne znam, 24 ministra u par godina, mislim, nisu ljudi potrošna roba. Da, i pitanje je koliko toga dođe do ljudi. I neće vam se tu odazvati neki, da bude ministar, neko ko uopće želi sudjelovati u tom društvu, a kvalitetan. Nego dobijete podkapacitirane ljude koji dođu i odu. Mislim, to je problem naše Republike Hrvatske. Da, to... Ja nisam protiv toga da se i premijer, ako treba, plati više i ministri. Ali isporučiti meni rezultat. To je uvijek ključ. Isporučite vi građanima Republike Hrvatske rezultat, preuzmite tu odgovornost da mi bolje živimo, da imamo manje problema. To je ključ. Da, ali mi tu priču slušamo evo već godinama, desetljećima, kada ćemo i kako izokrenuti nekakve te trendove u ono što nam ide u korist. A sve se može. I mi kad smo došli ovdje u kompaniju, imali smo loše trendove. Danas imamo dobre. Znači, svaka kompanija je za sebe, svaka naša obitelj je za sebe, svaka naša jedinica lokalne uprave, županija, grad, sustav. Kad nečim upravljate, onda gledate da izvučete maksimum iz toga, da budete što efikasniji, što učinkovitiji, što bolji. To je ključ svih nas. Ali zato kažem, ne može vama upravljati neko drugi, neko koji je iz Brisela ili iz nekih drugih sjedišta moći koji će tebi provoditi njegovu politiku. Vi morate imati svoju politiku, biti svoj, i onda možete donijeti rezultate. A što je onda izbor? Jesu li izbori? Uvijek su izbori i to najbolje elektronskim putem. Pa biti ljudi koji su otišli i odglasali, ali onda ja vjerujem da
politička scena ne bi ovako izgledala. Da, koliko je opterećujući ovaj faktor energetske krize i ta... Ili ako može Amerika, zašto mi ne bi imali takav vid glasanja? Mislim da je to za Hrvatsku bilo dobro. I bila bi velika izlaznost. Je li netko ovako za... imate više birača nego što imate stanovnika. Mislim, dolazimo do apsurda kao Hrvatska. Tako da. Da, što na takve predloge evo, da se uvede to elektronsko glasovanje kažu? Mi ćemo tu kao Domovinski pokret ustrajati u toj bitki. Mislim da je to itekako važno za građane. Jer uvijek rezultat izbora vam se kasnije reflektira na sve naše politike i na sve ono što mi u životu radimo. Svakdje vas politika dotiče. Barem malo. Pa je li to cijena vode, cijena struje, cijena plina, potrošačka košarica kad odete na tržnicu pa kupite mrkvu ili salatu ili bilo šta ili odete u mesnicu. Prema tome sve je to politika. Jer često mi vidimo nešto na polici se dogodilo, neka cijena. A da, ali polica je samo neki redoslijed na kraju. Znači, svi mi znamo da se to u stvari dogodilo, ako je u pitanju hrana. Da se to dogodilo na nekoj poljoprivrednoj površini, gdje je neko bacio gnojevo koje je tri put skuplje nego prije godinu dana, da je neko zaoro tu njivu, a koristio je plavi dizel ili neke druge stvari koje su mu značajno skuplje nego prije, repromaterijal mu je skuplji itd. itd. I onda dolazite da smo i transportni troškovi da to preveze od mjesta do mjesta veći, onda dolazite da mu je i pakiranje skuplje, ili karton skuplje, najlon skuplje, da mu je struja skuplje. Znači, to je jedan cijeli proces i vi dolazite onda na kraju i čudite se, joj, nešto je povećalo, vi ćete zaustaviti neku cijenu. Vi možete zaustaviti cijenu ako izvadite nešto iz proračuna. Znači, nažalost, mi i ovdje smo svjedoci da je vlada prebacila jedan dio troškova koji nema u proračunu na javne sustave, poduzeća. To je kratkoročnog daha i ako se ne zaustavi rat u idućim mjesecima, onda ćemo imati problem. Jer ti javni sustavi, kao što je HEP i neki drugi, mogu to izdržati jedno kratko vrijeme, nekoliko mjeseci. Ali inače vi to morate uvijek u proračunu osigurati sredstva da bi pomogli vašu politiku. Da. Treba pomoći građanima. Nažalost, poduzećima gotovo da se nije pomoglo, to ste malo prije pitali, da pač uvodi se novi porez na porez. Da, koji su vama nekako najveći troškovi u toj vašoj branši sada poskupili? Pa imamo puno zavisnih troškova. Znači, imali ste razne varijable koje su se mijenjale. Kad je došla korona, nakon što je završila korona, logistički pravci su jako bili poskupili i kontejneri su vam recimo poskupili 2 do 3 puta i transportni troškovi, cijene energenata i tako dalje. U zadnjih nekoliko mjeseci, znači do 5. mjeseca burzovne robe su dosta rasle i gotovo da su duplo rasle, kao što je čelik, aluminij, željezo, bakar, staklo, polijetilen i druge. Mi moramo pratiti sve burzovne robe da znamo udio troška i u pregovorima, jer ove godine se dosta i ruta i stvari mijenjalo. Neke stvari što radiš u Hrvatskoj, gledaš da odradiš što više toga u Hrvatskoj i da potičeš domaću proizvodnju i mi najveći dio proizvoda i radimo u Hrvatskoj i gledamo taj krug. Ali isto tako iz najdaljeg nekog kruga kojem dovozimo robu, značajno su ti logistički pravci bili poskupili. No isto tako mi smo gledali da našim ljudima dižemo i prava i plaće i tako dalje. Jer ključ je da zaštitimo naše ljude i da stvaramo Hrvatsku onako kako i mi želimo. Od neradne nedjelje do nekih drugih stvari, znači u 11 centara smo prestali i s radom nedjeljom, do drugih stvari koje su bitne našim zaposlenicima. Jer ja u godini dana svih naših 27, uskoro ćemo imati 28 centara, obiđem 2 puta godišnje, zajednički uprava, znači kolege, obiđemo sve centre i čujemo sve probleme naših zaposlenika. Znači i probleme, ali isto tako i rješenja i u asortimanskom i svakom drugom smislu, jer mislim da je to jako važno. Razgovor s ljudima, da čujete informacije i dobro znate odlučivati onome što je tema u tom trenutku. Koliko je sam taj rat u Ukrajini poremetio stvari na tržištu i u poslovanju? Pa sigurno da je. Jer neki artikli gdje smo radili primjerice, ne znam, s Poljskom, neka je sirovina bila iz Ukrajine ili iz čak Rusije. Tako da i u tom troku tu nekom vam se poremeti neki sastavni dio nekog artikla, primjerice. Ili neke transportne rute su išle u tom pravcu. Prema tome,
Mi uvijek gledamo da radimo s hrvatskim dobavljačima, ali nekad čujte, morate posegnuti za nekim drugim tržištima gdje imate značajno konkurentniju robu. Prema tome, mi trebamo svi raditi na konkurentnosti i mi često razgovaramo s našim dobavljačima iz Hrvatske o konkurentnosti i o nekim drugim zavisnim troškovima. Da, osobno ste se evo ponovno na neki način aktivirali u politici. Danas u redovima Domovinskog pokreta saborski ste mandat stavili u mirovanje, ali ne može se evo reći da politički mirujete. Pa čujte, ja nisam aktivno u politici da živim od politike, ali sigurno kad čovjek se jednom bavi politikom da uvijek nastoji svoje mišljenje i svoju energiju usmjeravati ka nečem što je dobrobit, ka nečemu što svi težimo da nam bude bolje u Hrvatskoj. Tako da koristim svaku mogućnost da i to napravim. Evo i neki dan smo imali klauzuru ovdje u Osijeku gdje je kompletan stranački vrh bio, gdje smo razgovarali o značajnim temama. Gospodin Radić je izložio naših 10 stupova, jasno i šta želimo u svim segmentima društvenog života, jer često vidite i u Saboru da se na osobnoj razini neki tuku, kao što vidite i dva ovna na brvnu, a to je predsjednik države i premijer, koji često se tuku, ja bih rekao, zbog nekih nepotrebnih tema, a u stvari prolaze teme koje su životno važne za stanovnike Republike Hrvatske. Prema tome, treba uvijek biti konkretan, stavljati projekte na papir, razgovarati, progovarati o njima i nuditi rješenja. Ja sam uvijek taj koji sam da nudimo rješenja i progovaramo o onome u bilo kojem segmentu društvenog, gospodarskog života, o temama koje su važne, pa i neki dan, evo. Gospodin Radić, kad je bila tema INE, jasno je izišao s kaznenom prijavom i o poništenju ugovora i tako dalje. Ako je nešto bilo na koruptivnom, na korupciji nastalo, to je vrlo jednostavno državno odvjetništvo može poništiti i da mi dođemo u mogućnost da upravljamo INOM. Prema tome, samo treba odlučnosti i malo više hrabrosti i u hrvatskoj vladi, ali i u sustavima kojima se upravlja. Možemo li mi u istinu vratiti INU u hrvatske možemo, ruke? Ja sam uvjeren u to. Ako je nešto nastalo na koruptivnom dijelu, s kojim god pravnikom ste se razgovarali, jasno ukazuje da je to moguće. Ali moramo vjerovati u to. Moramo vjerovati. Ako postoje činjenice, pravni akti, argumenti s kojima se to može pobiti, onda nema razloga da ne težimo ka tome. Zašto Domovinski pokret i što ga na neki način čini drugačijim od svega do sada? Pa mislim, kad govorimo o svim segmentima društvenog života, naše slike su tu vrlo jasne. Da li je to gospodarstvo, da li je porezna politika, da li je zdravstvo. Često vidite u Hrvatskom saboru da se o zdravstvu upravo progovara iz Domovinskog pokreta. Ali isto tako kad govorimo o braniteljima, Domovinskom ratu, kad govorimo o nacionalnoj politici, nacionalnom podnosu, nacionalnoj snazi, hrabrosti, odgovornosti, nacionalnoj politici koja se treba, pa ako treba i suprotstaviti Briselu na provođenju nekih njihovih politika, onda moramo tu biti odlučni. I pitanje je uvijek koalicija u Hrvatskoj. Pa ne može vama nacionalna manjina usmjeravati Hrvatsku možda u pravcu kojem vi to ne želite. Premijer Plenković upravo ističe tu prednost Hrvatske, taj krug zemalja gdje Hrvatska ulazi evo, i samim šengenskim prostorom, da je to taj centar što više ne može od toga evo, na neki način. Ja volio da nam to donese bolji život od prvog, ali bojim se neće biti tako. Prije nekoliko mjeseci ste imali mogućnost vezano za euro, da su nam često govorili kad se uđe u eurozonu, kamata neće biti. Znači, ja ću vam reći da su kamate u prošlih 6 mjeseci, gledajući gospodarstvo, poskupile puta 4. Znači, ako ste nešto imali po 0,60, danas ćete platiti 2,5%. A neko ko je imao 1%, danas će platiti 4%. 5 i 6. Prema tome, te stvari koje su pričale, samo nek si preslušaju govore i kako su branili ulazak u eurozonu. Znači, samo treba premotati malo snimke, pa evo i vi, kao čovjek koji radite u medijima, da premotate i vidite izjave od par mjeseci, onda bi se začudili. Ja sam uvijek spreman premotati svaku svoju izjavu. Ne kažem, život se mijenja. Moramo svi rasti i razvijati se, ali oko takvih važnih tema kad zauzmete jedno stav, onda to doista mora biti tako. Da, dosta ste glasni evo kao stranka i puno toga komunicirate u javnosti, posebno kada su u pitanju gospodarske afere i korupcija kojih evo nažalost ima sve više, pa do ove posljednje previše. Da, do ove posljednje plinske afere u INA-i, evo je li vas na neki način iznenadilo, je li to
afera svih afera, kao što su je mnogi nazvali. Pa je. Mislim, to ne treba uopće više govoriti o tome. Treba novce probati vratiti što se može vratiti, ali isto tako, ja ću vam reći da meni u kompaniji neko uzme 1000 kuna, ja bi ozbiljno smatrao to svojim propustom i rekao bi da nismo u katalogu rizika propisali neke rizike, da interna kontrola nije radila svoj posao, da ljudi koji su nadležni za taj posao nisu odradili svoj posao, a ja kao čelnik kompanije sigurno snosim najveću odgovornost. I kod mene u kompaniji da ne radimo 3 mjeseca dobro, čujte, promijenimo se. Sasvim normalno. Jer svi mi vijemo neke rezultate i svi imamo postavljene planove. Nažalost, u politici možete postići dobar rezultat ili ne morate, izbori su ti koji će odrediti nešto, a izbori ne moraju baš uvijek biti ogledalo. Jer često se neke populističke mjere donesu zadnji mjesec dana i zaborave se ono što je bilo prije 6 mjeseci. Prema tome, tu su neke varijable koje određuju našu budućnost. Je li moguće da neko nije znao što se događa evo u ovome slučaju? Nemojte mene to, molim vas, pitati. Nemojte to mene pitati. Znači, to su stvari koje ne mogu proći mimo bilo kojih kontrola. I ja sam malo prije rekao, u kompaniji mi radimo nekih 2 milijarde 800 miliona kuna prihoda, ali kažem, kad je u pitanju 1000 kuna, sigurno bi se ozbiljno zamislio. Da, ali što to onda stvarno pokazuje da smo mi uistinu duboko korumpirana zemlja? A čujte, prije svega, uvijek u životu što god sam radio, pa evo i dok sam našao neke javne funkcije, uvijek sam nastojao da imamo 4 oka u sustavu. Znači, da sve postoji kontrola. Ja volim kad i mene kontroliraju. Znači, nikad nisam nešto potpisao da prije mene nije prošlo proceduru i ekonomsko, i pravno, i financijsko, i da neko nije to parafirao. I uvijek mogu donijeti konačnu odluku o bilo gdje da se nešto ne potpiše ili ne ide, ili da se nešto doradi i izmjeni. Znači, ali ako takav način postavljate sustav, onda neće doći situacija da vas neko pokrada i da rastura sustav. Da, zanimljivo je i ta priča kako je to uopće došla u javnosti i da li bi došlo u javnosti. A čujte, kad vam četvrta razina odlučuje milijardi. Da. A nemojte. Da. Ali kako je došlo uopće u javnost, je zanimljiva je ta priča. Da li bi mi to ikada saznali da tu nekakve druge stvari nisu u pitanju osveta bankarskog sektora, u čemu se spominjalo, ne znam kako ste pratili? Ma ne bih rekao. Znači, da nije došlo do tolike rapidne povećanja cijena na burzama, ja mislim da nikad ne bi saznali. To je moje osobno mišljenje. Znajući kako funkcionira vlada, kako funkcioniraju javni sustavi, da nije došlo do tolike rapidne. Znači, ovo je možda odgovor koji niste očekivali, ali ja sam duboko uvjeren u taj odgovor. Da se nikad ne bi otkrilo. Kako je? Jer mislim da puno takvih stvari u Republici Hrvatskoj prolazi onako. Ali to je nesavjesno, neodgovorno. To je onaj zloduh o kojem smo pričali. To je ono što nije dobro za Hrvatsku. Da. Domovinskim duhom pobijediti koruptivnom zloduhu. A to je ključ. Ali samo upravljati kao što bi upravljali kod kuće. Da je vaša tvornica, da je vaš sustav. Pa ne bi sigurno dopustili da vam četvrta razina, da vam mala djeca upravljaju sustavom i pokradu 1 milijardu kuna. Pa nema šanse. Uvijek imate kontrolne kontrole u takvim velikim sustavima, interne kontrole koje moraju obuhvati taj prostor i minimizirati rizike. Ja ću vam reći, kad sam došao u ovu kompaniju u kojoj radim, nismo imali katalog rizika. Danas imamo u katalogu rizika popisanih otprilike 750 potencijalnih rizika i kako riješiti problem da minimizirate rizik ako dođe neka situacija do toga. Znači, i najveći sustav imaju manje kupaca i dobavljača, ali to je sustav koji morate zaštititi. Ako želite pošteno upravljati. No i nam se uvijek upravljalo na takav način kakav je. Da. Je li se neko zatražio za takav nekakav savjet, kako staviti rizik na... Pa svi mi pričamo, čujte, nisam se nije naučen rodio, ali pohađao sam razne seminare, pohađao razne školice i tako dalje. To je sastavni dio. I uvijek ima neko s kim se možete posavjetati. Često imam pitanje i u medijskom prostoru i privatno i tako dalje. Kako si napravio to? Ne treba skrivati kako si napravio. Znači, uvijek recept postoji da se nešto ograniči i da se minimizira i reputacijski, to je za INU i reputacijski rizik i svi drugi rizici. Prema tome, tu moramo svi raditi više da bi Hrvatska bila uređena država i društvo. Kako je uistinu hrvatskom narodu koji to sve skupa gleda iz dana u dan? Je li to taj razlog? Pa vi svaki dan obilazite teren i često u razgovorima ja kažem dajte krušku po njušku. šalimo se i svi mi dobijemo tu neke pitanja i dajemo neke odgovore. Ali vidi se
kad vi obilazite Hrvatsko i često u medijskom prostoru vidite kakve ljudi daju odgovore, s čim su zadovoljni, s čim nisu zadovoljni i to vam je najbolja anketa. Da, kako u politiku evo, Hrvatska danas ima, kako ju komentirate, kakva je pozicija evo, u na koncu konca u svemu tome i Domovinskog pokreta? Pa Hrvatska nema neku snažnu politiku, više je to neko provođenje nekih odluka evropskih, evropske regulative, EZ, taj, evropski zakon, znači taj. I često vidite i u Saboru prenose koje ponekad pogledam, jer dozvoli baš vrijeme. Ali kad pogledam, onda vidite da su to neke evropske regulative koje mi prenosimo samo i prepisujemo. Ja se bojim da neke zakone nisu sigurno suštinski možda ni pročitali, pa i pregovore kad smo imali i tako dalje. Puno je toga prošlo sa strane, ali ključ je da li će od bilo kojeg zakona hrvatski građani bolje živjeti ili loši. To je ključ svih ključa. To je ključ. Da. Ali isto tako, najmanje što može se napraviti je povećati prag oporezivanja na plaću i iz plaće. Znači, minimalnu plaću odrediti, podići neoporezivi dio. To je ono što može se ljudima izići u susret vrlo brzo. Jer moje mišljenje u Hrvatskoj, ko ne bude vrlo brzo imao barem 1000 eura plaću, evo svi prelazimo na euro od nove godine, da ti ljudi neće ostati na ovom prostoru, nego će tražiti neka druga rješenja. Prema tome, plaće se moraju dizati i svi mi imamo odgovornost da dižemo te plaće. Normalno, to mora biti racionalna odluka da nam poslovanje to izdrži, ali to je ključ za iduće vrijeme. Kako to da niste ostali u Saboru, nego ste otišli i vratili se u realni sektor? Gdje je lakše, gdje je teže? 10 godina bio u bankarstvu, 10 godina u politici. Aktivnije, sad zadnjih 7 godina radim posao ili nešto slično. 7-8 godina, ovdje vam je mirljiviji svaki dan. Znači, vi imate rezultat svakog dana, svakog mjeseca, svakog kvartala i svake godine. Lakše je iščitavati rezultat i prolazno vrijeme nego što je to u politici. Ali u svakom slučaju dajem ja svoj doprinos gdje god mogu da se neke stvari potaknu, odrade, da se da neki impuls. Onako, možda je to skroman impuls, ali nastavim da dam taj impuls i u razgovorima i u odnosima. Nisam nikad bio čovjek koji se nekom nije javljao na telefon. Uvijek sam imao isti broj telefona. Ponosan sam na to. A kažem, neki svoj krug ljudi i prijatelja nisam nikad zanemario. I širio sam. Uvijek sam zidao te odnose i Bogu hvala, evo, mogu reći danas, mogu svakom pogledati u oči. Koliko ste uspjeli pratiti ovu raspravu oko državnog proračuna, sada najnovijega, evo, na neki način smo ga i spomenuli, dakle, i sami tvrdite da je prevelik zapravo možda na neki način i nepotreban u ovom trenutku Hrvatskoj. Pa, čujte, proračun je neki harač koji ste uzeli. Da. Znači, ako vi uzimate sve više, dolje neka granica kad ne možete više. Ali morate pogledati na rashodovnoj strani šta to znači neki trošak, šta to znači neka reforma i šta to znači nešto što je multiplikator. E, kad se bude takav način razmišljalo, onda će biti puno lakše. Da, bliže nam se i to uvođenje eura, na neki način Domovinski pokret nije najsretniji zbog toga. Pa nismo. Mi smo progovarali da nismo, da se žuri što se tiče toga. Posebice, nijedna zemlja u evropskom okruženju koja je ulazila u eurozonu nije ulazila u vrijeme ovakvog inflatornog pritiska. Znači, kad vi vidite da je inflacija, 13.1, ovako je evidentirana, a u stvari ona je veća, ja mislim da se jedan inflatorni pritisak i ne želi prikazati upravo zbog ulaska u eurozonu do 1.1., a mislim da će se to tek pretočiti u idućim mjesecima koji dolaze. Mislim da i tu imamo malo statistike, igranje statistikom. To je moje neko razmišljanje. Svi mi osjećamo da je inflacija nešto veća. Kad govorimo posebice o prehrani, u ovih godinu dana da je taj skok bio nešto veći. No, gledajući, uvijek vam se to odrazilo sa povećanjem cijena nekih 0,25. Mi nismo zaokruživali kao kompanija cijene, nego upravo konvertirali cijene. Znači, neće biti zaokruživanja cijena. Ali često imate na nekim uslužnim djelatnostima, imate formiranje novih cijena. Biće neizbježno. Dakle, znači, formiranje novih cijena i to će sigurno neki napraviti s 1.1.
No, sigurno da će taj udar biti veći nego što je bio u Europskoj uniji 0,25. Biće taj udar nešto veći. Zato sam govorio o ovom siječnju koji je, možda po mojoj procjeni ljudi s kojima razgovaram, će biti najduži mjesec u godini. Ja želim da s proljećem zaboravimo taj ružni mjesec i da opet krenemo. Potrošnja će rast, vjerujem da ćemo ostvariti dobru turističku sezonu u idućoj godini, jer to je za Hrvatsku jako važno. No, puno se više trebamo voditi brigu o našoj proizvodnji, ne samo poljoprivredno, nego energetskoj i svim drugim granskim proizvodnjama, jer bez proizvodnja nemate multiplikatora. Jer nešto što proizvedete ovdje, sigurno da puno je ti koji se vežu na pojedine tvornice. Puno je tvornica, pa evo i u zadnje vrijeme, propadalo u ovim prostorima. Prema tome, to je ono što nije dobro, jer gubite taj multiplikator, jer novac vam se ne vrti u ovom prostoru. Da, s tim ćemo na neki način i završiti našu današnju emisiju s obzirom da nam je vrijeme izašlo. Evo možda na samome kraju, ako pogledamo u tu nekakvu budućnost, što kratkoročno, što dugoročno, koliko je uopće bilo što nezahvalno prognozirati? Ma nisam se bojao nikad prognoza, ali ovisno u kojem segmentu, tako da možemo mi predvidjeti neke stvari. I što se tiče ove kompanije u kojoj radim, mislim da smo sve ove krize i sve događaje dobro predvidjeli, ali isto tako i analizu konkurencije i sve ono što je nama važno u ovom segmentu. No isto tako, ta mjerljivost. Svi se danas mjerimo. Mi kao kompanija možemo se na internetu izmjeriti s bilo s kim ko radi na internetu. Ali isto tako i Hrvatska se mjeri. I sa kompletnom eurozonom, i sa Europskom unijom, i sa svim zemljama u Europskoj uniji. Prema tome, imaju statistike koje se samo izmjeri. Ili stupanj korumpiranosti ili neki drugi stvari. Na tome, mjerila postoje, kriterije postoje, uvijek naglašavam, trebamo više raditi, biti odgovorniji, domoljubniji i upravo to je ono što i Domovinski pokret često progovara, pa i u gradu Osječko-baranjskoj županiji Republici Hrvatske. Da, evo neka to bude i poruka za sam kraj emisije. Hvala vam puno na gostovanju u TV komentar. Hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Evo, dakle, pratili ste još jednu emisiju. Želimo vam ugodan ostatak ove večeri i poslije podneva. Doviđenja do novoga susreta.